Na kraju dnevnika vodimo vas u otvorenu galeriju u samo središte grada Varaždina. U organizaciji Modernist nakladništva i književnog salona Korzo 2 na Varaždinskom i glavnom gradskom trgu održano drugo izdanje otvorene galerije s projekcijom radova kultnog varaždinskog autora Nikole Majnarića Bača. Podsjetile su se tako generacije Varaždinaca na autora koji je preminuo prije punih 17 godina, a svojim radom, individualističkim pristupom i kreativnošću upisao se među najosebujnije slikare, crtače, striptaše prisutne na sceni. Ovo je zapravo već druga galerija na otvorenom, na našem korzu. Ideja je jednostavna. U ovo vrijeme kad zapravo na neki način kultura i umjetnost zbog okolnosti u kojima jesmo pomalo su stavljene u defanzivu, odlučili smo iskoristiti prostor javni na način da naše umjetnike predstavimo na naše prekrasna arhitektonska zdanja u samom središtu Varaždina. Prva izložba na otvorenom naravno bila je posvećena fotografijama mladog autora Lovre Katane, a ova druga izložba na otvorenom na korzu posvećena je meni osobno, čovjeku, pa ako smijem reći i prijatelju koji nije fizički s nama, međutim njegova umjetnost će od uvijek u ovom gradu biti prisutna, bar dok sam ja živ. Naravno, to je Bač, Nikola Majnarić Bač, i napravili smo prekrasan jedan omaž večeras njemu. Izvukli smo iz njegovog velikog opusa, ne samo strip opusa, zapravo on je bio i sjajan i slikar i vrlo inteligentno, umjetnički inteligentno poigravao se i sa fotografijama, i taj cijeli opus u 60-ak slajdova večeras smo odlučili predstaviti na otvorenom prostoru na korzu Varaždincima uz, kao što čujete, zvukove njegovog najdražeg benda Tindersticks. Poseban interes Nikola Majnarić pokazivao je prema suvremenim temama, a inspiraciju pronalazio u varaždinskom okruženju. Njegov rad, kojim se govori u knjizi Bač, izdanoj 2019. i danas cijene i mladi i stariji. Bač je apsolutno kultna osoba. Ovdje su ljudi svih generacija, pa i mlađih generacija, i oni su došli striktno večeras zbog Bača. Bač je njihov uzor. Njegov stripovski rad odzvanja temama i danas, i vrlo im je interesantan, dakle ne samo i temama, nego i načinom na koji način je on stripovski umjetnički znao te teme artikulirati. Organizatori otvorene galerije pripremaju već nove projekte i predstavljanje stvaralaštva mladih umjetnika u samom srcu grada Varaždina. Već nakon one prve izložbe na otvorenom koje smo napravili, dakle autor je bio Lovro Katana, nama su se javili mnogi, nama je sad u taj ideja je jedno na mjesec da napravimo, ali zaista toliko nas je do sad autora javilo, umjetnika javilo, morat ćemo zaista filtrirati one ponajbolje, ali to će ići, zaista ja pozivam i ostale mlade autore da nam se jave.